Napravit ćemo jedan mali glazbeni vremeplov pa ćemo se prisjetiti nekih tvojih stvari u životu, a ti mi reci današnje asocijacije i što ti prvo pada na pamet kad to kažem. Može. Ako kažem Showtime, prvo sjećanje? Uf, mladost. Ludost. Zaigranost. Definitivno. Baš te je bilo briga, jel da? Da, ja sam bila totalno mlada i ono gledala kroz neke totalno sunčane roze naočale na cijeli svijet, ali super je to. Ruže u kamenu? Super pjesma, uvijek ju rado izvodim. Kad si shvatila da je to i da nema dalje, odnosno da je glazba tvoj život? U puno navrata i onda bi me nešto presjeklo, onda bi se nešto dogodilo da bi ja krenula opet nečim drugim se baviti, ali uvijek sam se vraćala na glazbu. Jesi li kad mislila odustati? Da. I mislim da svaki glazbenik do ovoga je imao dana i tjedana i mjeseci kad je mislio da se neće više baviti glazbom, ali to brzo prođe. Što je bilo presudno? Kako to misliš? U tvom razmišljenju da recimo... Da se moram baviti glazbom. Ne, nego da bi se bavila nečim drugim. Pa joj, bilo je puno situacija. Jako puno. Ne znam, recimo, nisam bila zadovoljna u tom momentu s pjesmama koje sam možda snimala, izvodila. Htjela sam nešto drugo, a nije u tom momentu bilo nekog drugog rješenja. I onda je došla pauza moja. I onda je došla pjesma s tobom i od tada je stvarno sve super. I dobro, ti si dosta dugo bila tiho zbog toga, pa ono. Drugo pa si razmišljala. Pa ne, faks je došao tu. Dođu neke druge stvari, jednostavno. Najgori nastup? Najgori? Najsramotniji svakako, je li to bio HRF? Hrvatski radijski festival, kad mi se totalno otpetljao mikrofon i više nisam znala što da s njim radim. To je bilo katastrofično. Nemojmo to nikad neće prikazati, Petko je bio tam. Što si sve pjevala na svojoj svadbi? Na svojoj svadbi? Čekaj da se sjetim. Trebala sam pjevati s tobom, ali nije došlo do toga. To sam puno puta pjevala, tako da nebitno. Pjevala sam s Tonijem Cetinskim, pjevala sam Proud Mary. Uh-huh. I stvarno ne znam više. Pitajte to ljude ovoga na svadbe. Reci mi ovako, ne na pozornici, nego općenito. Koju si pjesmu pjevala na svadbi koju najmanje od tebe očekujemo? To sigurno ni sve se očekuje od mene. Nisam zakoračila na tu mračnu stranu na svadbi. Jer ja sam nekako vidio na nekim Insta storijima. A da, to je bilo nakon 3 ujutro to. A, da. Mislim da je bio Mladen Grdović neka pjesma. To je bilo taman nakon ovog prvenstva. Mislim da je bilo i... Bilo gore. I neki prvi poljubac ili nešto tako. A, bilo je, da. Kome najviše zavidiš na pjesmama? Gdje? U Hrvatskoj ili vani? Možeš gdje god. Ne znam. Bruno Mars mi uvijek ima super pjesme. Od ženskih pjevačica Pink. Apsolutno obožavam. Mislim, recimo od domaćih? Pa Ninine sve pjesme volim. Zavidim. Koji ti je najpoetski jezik za izražavanje? Najpoetski? Pa moram ti priznat da je ruski super jezik. I jako, jako bogat jezik. Španjolski obožavam, italijanski. Svaki se može ovoga. Sve voliš. Da. Koliko si pjesama napisala? Dosta, ali malo ih je vidjela ovoga svjetlo dana. Kakvu glazbu Oski voli? Oski? Pa moju. Viš da je bio u spotu sad. To mu je najbolja pjesma trenutno. Jer znam da je bilo i... Ja pratim tebe na Instagramu, aha, pa znam da je neke pjesme baš tvoje ne voli kad da, ti pjevaš. Da, ne, to je taj njegov pogled. Čini se da ne voli, ali zapravo moj super. Aha. A čini se da... Znaš kako pogled izgleda? Spasite me. Ovako. Doslovno. Ok. Imate li ti Vedrano odvojenu fonoteku? Pa mislim da u našoj familiji općenito ja imam fonoteku i operiram ovoga po kući i puštam. A drugi su gosti, jel? Da, drugi su samo gosti. Što mora znati svatko tko ide na Eurosong? Da nikad ne može biti totalno pripremljen za to i da samo bude svoj. Pjevaš li ispod tuša? Da, apsolutno uvijek. Kakav repertoar? Svakakav repertoar. Jesu debeli zidovi ili susjedi čuju? Sigurna sam da susjedi čuju. Sigurno 100%. A mislim, pjevam svugdje po kući. Ali niko se nije žalio još, jel? Nije za sad. I da možeš odabrati bilo koju pjesmu s kojom bi čestitala Svjetski dan glazbe, koja bi to pjesma bila? Petko, ovo je najgore pitanje koje postoji na svijetu. Ovo je nemoguće odgovoriti. Znači, kao glazbeniku ne možeš postaviti to pitanje. Čekaj.
ajde sad kad smo oko filma o Freddie Mercury i sve, možda Bohemian Rhapsody. To mi je u cijeli život bilo. A koju ćeš nam ti sad pokloniti nakon Ljubav ništa više? Ja ću vam pokloniti kao ti i ja još jednu veselu ljetnu pjesmu. Franka i glazba, evo to je to. Jedan veliki pljesak za Franku. Ja sam na sebi, tebi i za Petra.